Zovem se Matejka Lovrić. Ja sam teta pričalica. Volontiram u udruzi Portić. Naša Matejka je jako vrijedna volonterka. Nju smo u stvari nominirali, jako smo zadovoljni što je ta nominacija prihvaćena i što je ona naša volonterka godine. Upravo zato jer se istaknula kao jedna u biti proaktivna i jako, jako vrijedna volonterka, a u stvari volontira nešto više od godinu dana. Znači ona je kao jedna početnica volonterka bila toliko motivirana da je krenula i volontira stvarno često, rekla bi češće i više od prosjeka, a sad preko godinu dana volontira i sada je već i ulog jedne seniorke, kako mi to znamo reći, seniorke tete pričalice, i sad već sa svojim iskustvom i znanjem uvodi i nove, mlađe, juniorke tete pričalice u taj naš lijepi svijet priče u bolnici i uveseljava naravno dječji život i njihove večeri. Volontiram iz razloga što želim pomoći nekome, a mislim da je najpotrebnija pomoć djeci. Matejku smo nominirali zato jer je stvarno jedna vrlo aktivna i vrlo vrijedna volonterka. Od kad je počela prije više od godinu dana, odmah se bacila u vatru, krenula je jako oštro i stvarno vrlo aktivno. Možemo reći da stvarno volontira više od prosjeka. Posebno je važno to što nakon pandemije, kad smo se vratili u bolnicu, to je jako bitno i djeci se stvarno se vidi koliko im je falila ta naša priča. I tu je onda Matejka također potegnula svoje i vidi se koliko su im falili i stvarno je jako važno da dolazimo ponovno i nadamo se da ćemo imati još više volontera koji će biti tako vrijedni kao naša Matejka. Ponukalo me na pričanje priča djeci to što volim vidjeti dječji osmijeh na licu. A dječji osmijeh u bolnici mislim da je teško naći. Nakon što se pročita priča, djeca su ozarena i to me ispunjava.